Proveli smo sastanku, je li tako? Šta ste im ponudili? Pa mi smo roditeljima ponudili stručnu organizacijsku pomoć, tako da smo rekli da učenik koji je dobio pomoćnika u nastavi, koji je socijalni pedagog po struci, da će uz njega biti uvijek još i stručni suradnik iz škole, tako da bi se eliminirala strah roditelja u bilo kakvo neprimjerno ponašanje učenika i svakako ćemo pratiti razvoj i želimo da učenik se socijalizira u taj razredni medij. Roditelji su reagirali očito prema dosta tih medijskih natpisa i tako. Danas smo osigurali i razgovor roditelja ovog učenika i roditelja ostalih razreda. Evo sad razgovaramo sa vijećem roditelja cijele škole, tako da se nadamo da će prevladati razum i da će se učenici vratiti u školu i da svako dijete dobije pravo na obrazovanje. Samo da potvrdim, to znači da bi sad u 100 dijete bila dva asistenta u svakom satu? Ne, krivo svađa. Jednog pomoćnika, ali stručna služba kao pomoć, znači psiholog, pedagog, po potrebi će se uključivati i observirati razvoj učenika, njegov odnos, socijalizaciju unutar razrednog odjela. Znači ta druga osoba ne bi bila na svakom satu, nego samo po potrebi povremeno? Ta druga osoba bi bila kako je potrebno. Znači, stalno bi bio pomoćnik u nastavi koji je stalno cijelo vrijeme uz njega, a ovi razni profili stručnih suradnika koja škole ima bi bili tu i oni bi bili promatrali učenika i vodili proces njegove socijalizacije. Evo, roditelji su vam rekli malo pred preškolom da nisu zadovoljni s time, da sutra opet neće slati djecu na nastavu. Jeste možda razmišljali o nekim daljim koracima ako oni stvarno to naprave? Mi pozivamo roditelje na razum i da stvarno razumijemo njihove reakcije, ali mjesto njihove djeci u školi, svi se trudimo i osiguravamo sigurno okruženje da ne bi došlo do nekakvih ekscesa, ali moramo osigurati svakom učeniku primjereni oblik i stručnu pomoć. Hvala.